Vodostaj rijeke Sane danas je 140 cm, što pokazuje da nije došlo do podizanja nivoa vode od kiša koje su jučer i noća spadale na području Prijedora. To znači da ovo nevrijeme nije utjecalo na rijeku Sanu, nego samo na ove male pritoke i to je dobro jer nam to pomaže da lakše crpimo vodu iz još onih depresija koje su ostale. Znači voda je uglavnom povučila se iz kuća, ali oko kuća još uvijek ima u depresijama koje su niže nego što je nivo rijeke Sane i tu će zaista biti još jedan period problem kako se riješiti te vode. Snabdijevanje grada vodom je uredno, ima jedan veći kvar koji će u toku dana biti saniran, cisterne idu na ona područja gdje nisu bunari pregrabljeni i očišćeni, tako će se i nastaviti. Putevi na regiji Prijedora su prohodni, a odvoz smeća se obavlja redovno, ali uz pojačan odvoz kabastog smeća, kojeg još uvijek ima u pojedinim džepovima koji su pod vodom. Dezinfekcija se vrši i sada, jutros imamo tri ekipe, jednu popodne dežurnu, ona se uglavnom vrši po pozivu građana, ali i na bazi ocjene epidemiološke službe da treba nešto uraditi. Dostavlja se humanitarna pomoć, nešto drugačiji je režim. U Raškovac i Vrbice dostavlja se, kako smo i ranije dogovorili, na punktove i tu nema nikakvih problema. U Gomjenici i Tukovima smo imali problema i tamo je dogovor da će mjesne zajednice dati ljude kojima je neophodna humanitarna pomoć i hrana i Crveni krst i njegovi volonteri će direktno tim ljudima koje on daju spisak dostavljati takvu pomoć. U Prijedoru je u toku poplava bilo 4900 kuća pod vodom i 16.000 hektara zemlje, što predstavlja ogromnu štetu ne samo za naše sugrađane, nego i za cijelu regiju i Republiku Srpsku. Grad Prijedor koordinira sa Republikom na koji način da se pomogne ugroženom stanovništvu u narednom periodu.